Nakon prijema u službu hitne medicinske pomoći zbog ujeda zmije, Nikola Lopatić je smješten na odjeljenje za infektologiju bolnice u istočnom Sarajevu. Međutim, Nikola, zahvaljujući se brzoj intervenciji medicinskog osoblja, pojašnjava šta je dodatno ubrzalo njegov oporavak. Potom sam naknadno dobio lijek iz Bijeljine od Miće Pantića, u narodu poznat kao Mićo Gujar. Preko telefona je još rekao da je u pitanju bio ujed poskoka i to dva puta na nozi. Ali eto, na svu sreću, sve se dobro završilo i njegov lijek mi je pomogao da se prije iščisti ta moja zaražena krv i njegov melem koji pravi, kako on kaže, od tih trava i od gujne masti mi je pomogao da se smanji otok i da se potpuno zaliječi rana. Evo ti za kuće, nije, djete ti to nije dokačilo. U narodu već poznat kao Mićo Gujar, Mićo Pantić iz Modrana kod Bijeljine liječi ljude od zmijskog ujeda. Ima još, jer ne smijem. Mene je zmija ujedala, ja sam išla i... Pomogla vam? Pomogao, nema, odmah. Treba ga posjetiti i dom zdravlja šalje pacijente njemu. Bez obzira na alternativne načine liječenja, važno je obratiti se ljekarima koji savjetuju da su preventivne mjere važan faktor. Da, obavezno koristi adekvatnu obuću koja mora biti dublja, sa zaštitnim čarapama kao prevencija od ujeda zmija, jer mi znamo da u našim predjelima imamo dvije otrovnice, to su poskok i šarka. U proteklih nekoliko dana najzahtjevnija intervencija bila je na Trebinjskim brdima, gdje je šarka ujela stariju ženu u predjelu koljena, a nakon toga je nagazila na poskoka. Od sada su Trebinjci u strahu. Ja sam rođena u Podgljivlju. E onda, Boga mi, jedan put sam vidjela 7 šarga na sunčaju se. U gradu ih nema koliko vidim. Ne daj Bože da me ujede zmija. I stanovnici glavnog grada BiH mogli su u posljednjih nekoliko dana vidjeti zmije. Ipak iz udruženja Ekoakcija poručuju da mjesta za paniku nema. Šargan, ako vas ujede, to je kao ujede pčeli, jedva da ćete ga i osjetiti. Ujed šarke je malo ozbiljniji, dok jedino je ujed poskoka zaista ozbiljan. Statistike su takve da su vjerovatnoće da umrijete nakon ujeda zmije vrlo, vrlo niska. Bez obzira na to što je vjerovatnoća da ćete umrijeti zbog ugriza zmije mala, ljekari preporučuju da potražite medicinsku pomoć bez odlaganja. Također, nije isključeno da vam i alternativna medicina u ovakvim situacijama može pomoći. Ana Samardžić, BHT1, Sarajevo.